Još jedan šumski požar izmakao je kontroli. Vatrogasci u regiji Araukanija traže pomoć u nemogućnosti da uspostave kontrolu nad plamenom, jednim od stotine koji ne prestaju izbijati od januara. Zapovjednik vatrogasne brigade svojim je ljudima naredio povlačenje. Situacija je kompleksna, vatra se brzo širi. Povlačimo se u sigurnija područja dok pokušavamo pronaći novu strategiju. Ovaj helikopter pokušava vodom prigušiti požar, ali to je poput kapi u moru, kao što možete vidjeti. Jednostavno nije dovoljno za borbu s jačinom požara koji bjesni na ovoj planini i brdima. Vatra prelazi na drugu stranu, a ondje je tek nekoliko vatrogasaca. Od dima je gotovo nemoguće disati. Sedmice jakog vjetra i višegodišnje suše pogoduju širenju požara. I to nije sve. Susjedi kažu da su vidjeli tri osobe kako pale vatru, drugi tvrde da su vidjeli zeleni auto i kamionet iz kojih bacaju zapaljene stvari. Dok oni pokušavaju gasiti požar u jednom području, ljudi potpiruju nove gdje stignu. Ovdje je bila kuća u kojoj je Daniela odrasla i u kojoj je živjela njena 80-godišnja baka do prije neki dan. Većina požara počela je u šumama u vlasništvu privatnih kompanija. One su već dugo meta pobunjeničkih grupa naroda Mapuče, koji ih smatraju odgovornim za, kako kažu, sabotažu čileanskih kompanija i poljoprivrednika. Tvrde da je ovo zemlja njihovih predaka. Međutim, niko dosad nije preuzeo odgovornost za požare koji nanose štetu stanovništvu, među kojima su i Mapuče. Najviše nas boli činjenica da je ovo posljednje što je ostalo od mog preminulog djeda. Sve ovo izgradio svojim znojem i trudom. Gubitak imovine, zaliha, ali i ljudskih života nemjerljiv je. Najmanje 30 osoba uhapšeno je zbog nemara i namjernog paljenja vatre. Na snazi je policijski sat koji traje od ponoći do 5 ujutro. Međutim, čini se da ništa nije dovoljno da se zaustavi izbijanje novih požara.